Tvrtka Tokić je uvoznik i distributer najvećih svjetskih proizvođača dijelova za osobna i teretna vozila. Zadnje 3 godine tvrtka Tokić pojačano razvija gospodarski program u kojem između ostaloga možete pronaći zračne jastuke za kamione, autobuse i prikolice. Kad spomenemo zračne jastuke, vjerojatno većina vas pomisli na zračne jastuke sigurnosti, no ovdje je zapravo riječ o zračnim jastucima koji su sastavni dijelovi ovjesa vozila. Funkcija zračnog ovjesa je stabiliziranje vozila u prelazu preko prepreka bez obzira na opterećenje. Osim što utječu na udobnost putnika jer amortiziraju udarce, vibracije i njihanje, znatno doprinosi sigurnosti te osiguravaju niveliranje u zavojima. Također, pomoću zračnih jastuka može se podešavati i visina vozila. Danas iz Tokića sortimana izdajemo Neotekove zračne jastuke. Neotek proizvodi preko 650 vrsta zračnih jastuka već 30 godina. Zanimljivo je spomenuti da Neotek testira svoje zračne jastuke prije stavljanja na tržište čak 9 milijuna ciklusa. Iz tog razloga ovi zračni jastuci su jedni od rijetkih na tržištu koji imaju 3 godine garancije. Neotek zračne jastuke možete naći u Tokić poslovnicama specijaliziranim za gospodarski program u Sesvetama, Zagrebu u Škorpikovoj, Varaždinu, Rijeci, Metkoviću i Dubrovniku, a po narudžbi su dostupni u više od 100 poslovnica diljem Hrvatske. U ovoj epizodi usredotočit ćemo se na zračne jastuke, koji su sastavni dijelovi ovjesa gospodarskih vozila. Zračni ovjes se zbog automatske regulacije nivoa karoserija, neovisno o natovarenosti, drži na konstantnom nivou. Klimanje prilikom kočenja ili ubrzavanja se kompenzira. Ako pukne zračni jastuk na vozilu, znači vozilo automatski gubi zrak i neće moći se dalje kretati, jer su i kočnice povezano sa zračnom instalacijom i dolazi do blokiranja kočnica. Prilikom bilo kakvog oštećenja na zračnom jastuku potrebno ga je odmah zamijeniti. Danas više nije to veliki problem, niti velika nauka. Znači postoji cijeli zračni jastuk koji se sastoji od 3 dijela, znači imamo željezni dio, gumeni dio i imamo dole znači plastični dio ili takozvani lonac jastuka. Zračni jastuci nemaju precizan rok trajanja, jer njihov vijek ovisi o više faktora, od kojih je najbitniji kojim su opterećenjima izloženi. Može se desiti da traje godinu, 2, 5 ili da traje mjesec dana. Znači ako dolazi do bilo kakvog oštećenja treba ga mijenjati. Mi pregledavamo mjesečno ili u 2 mjeseca jedanput kompletan voz. U pravilu se jastuci preventivno mijenjaju svakih 5 do 6 godina, da se izbjegne pucanje zbog kojih vozilo ostaje u kvaru. Osim zračnih jastuka, u Tokić poslovnicama specijaliziranim za gospodarski program možete naći kompletan asortiman za kamione, autobuse i prikolice. A u novoj godini Tokić planira proširenje specijaliziranih poslovnica za gospodarski program diljem Hrvatske.